Bog svima, dobrodošli, nadam se da ste dobro. Danas ću vam govoriti o glagolima sviđati se, to like, i voljeti, to love. Je li točno, sviđa mi se tvoja frizura ili imaš novu frizuru, volim puno? Je li točno, sviđa mi se film? Ili jučer sam bila u kinu, volim film? Sviđati se je povratni glagol, a to znači da ga uvijek koristimo s povratnom zamjenicom se. Također ga uvijek koristimo s dativom. Ono što nam se sviđa je subjekt u rečenici. Dakle, subjekt slijedi glagol. Na primjer, sviđa mi se ova haljina. Haljina je subjekt u rečenici. Glagol sviđati se slaže s imenicom, a mi je osobna zamjenica ja u dativu. Ili, sviđaju mi se tvoje cipele. Cipele je subjekt u rečenici. Glagol sviđati se slaže sa imenicom, a mi je osobna zamjenica ja u dativu. Voljeti se koristi kao i većina drugih glagola, dakle s objektom, u ovom slučaju s direktnim objektom u akuzativu. Na primjer, volim ovaj grad, volim svoju mamu. Kao što znate, sviđati se znači doživjeti nešto ugodno, lijepo, simpatično, dobro. Može nam se sviđati ideja, osoba, stvar. Na primjer, sviđa mi se tvoja ideja. Sviđa nam se ovaj ormar. Sviđaju mi se tvoje slušalice. Ako nam se sviđa osoba, to može imati 3 značenja, pa moramo paziti u kojem kontekstu koristimo taj glagol. Sviđa mi se Damir, zgodan je i zabavan. To znači da počinjem imati osjećaje prema Damiru, početak zaljubljenosti, leptirići u trbuhu. Dakle, koristim ovaj glagol u romantičnom smislu. Ne sviđa mi se tvoj šef, arogantan je i agresivan. Ovdje govorimo o karakteru osobe, kakav je netko, kako se ponaša i odnosi prema drugim ljudima. Ne sviđaju mi se pijani mladići u parku, oni su loše društvo. Ovdje ne govorimo o karakteru mladića, nego o subjektivnom doživljaju. Kakvi se oni meni čine, iako ne znam ništa o njima. Dakle, ovdje govorimo o dojmu. I što znači voljeti? Možete li voljeti svoje roditelje i nove cipele? Pa naravno da da. Ovim glagolom izražavamo trajan i dugoročan osjećaj. Dakle, vezani smo za nešto ili za nekoga. Ovim glagolom, za razliku od engleskog jezika, nikad ne izražavamo prvi dojam nekoga ili nečega. Na primjer, volim Višku Pogaču. Kakve filmove voliš? Volim te. Volimo Hrvatsku. Idemo malo vježbati. Kako možemo reći ove rečenice, a da ne mijenjamo njihov smisao? Voljeti ili sviđati se? Ako želite, možete zaustaviti video i pokušati riješiti zadatak, a rješenja su na sljedećem slajdu. I na kraju, točno je, sviđa mi se tvoja frizura i sviđa mi se film. Zato što govorimo o dojmu. So, to summarize the central idea here, English verb to love is about intensity, and Croatian verb voljeti is about
lasting emotions about permanent state. Hvala što me pratite. Ako želite učiti više sa mnom, potražite me na jednom od linkova i vidimo se.